Prema podacima iz sustava e-vizitor, u Dubrovniku je u prvih 20 dana srpnja ostvareno 6% više dolazaka i 3% više noćenja, a sva ključna tržišta su u porastu. Govorimo i o domaćim i o stranim gostima, onda su povećanja i kod jednih i kod drugih. I zanimljivo je da gosti iz Hrvatske ostvaruju u ovih prvih 20 dana srpnja, iako su tada recimo najveće cijene u Dubrovniku, preko 20% više dolazaka i noćenja. Dakle, zaista dobri podaci. U hotelskom smještaju je zabilježen porast od 3%, dok je u privatnom 5%. A zašto određeni iznajmljivači mogu osjetiti pad, odgovor je ističe Nino Dubretić, vrlo jednostavan. Zato što je porast broja kapaciteta u privatnom smještaju veći od 3 do 7%, on je već godinama dvoznamenkast i naravno da je zakon brojeva takvi da ako dva apartmana imaju po 25 dana, dođe treći da više neće na 3% povećanje gostiju imati 25 dana. Znači destinacija će rast, ali će broj prodanih dana biti manji i cijena koja prolazi će biti manja. Znači to je jedna situacija, znači porast broja kapaciteta. A druga je, barem po mojim nekim izvorima, da hoteli ove godine manje prodavaju turoperatorskim kanalima, da je više hotelskih kapaciteta, čak do 20% ove godine na online kanalima na kojima se prodavaju iznajmljivači. To je jedna nevidljiva konkurencija s privatnom smještaju. Osim ovih turističkih rezultata, tu još možemo pridružiti i one zračne luke Dubrovnik. U prvih 15 dana ostvarila 6% više prometa na zračnoj luci, što se poklapa s ovim našim brojevima u gradu. A ako vidite podatke od Zidina ili, na primjer, od Dubrovnik Arda, koji su u ogromnom porastu, onda to sve objektivno skupa drži vodu. Usto objavljeni su i podaci od Porezne uprave za cijelu Hrvatsku koji se odnose na ostvareni prihod. Od 1. siječnja do 10. srpnja je ostvareno čak milijardu više kuna prometa, odnosno izdano je ukupno u turizmu i ugostiteljstvu 3% više fiskaliziranih računa i 10% više prihoda je ostvareno po tim fiskaliziranim računima. Dakle, to je jedan prosjek za cijelu Hrvatsku, pošto je Dubrovnik specifičan i u tome pogledu i cijene su znatno više, očekujemo da će promet financijski učinak svakako biti bolji. I tako će očito i biti. Još će se zbrajati svi turistički rezultati koji će, sudeći po dosadašnjim podacima e-vizitora, bar za područje Dubrovnika, biti pozitivni.